klub u kojem sam sretan. Dupla kruna. Bio bi student, vjerovatno. Protiv NK Zagreba u Kranjčevića pobjedili smo 0-1. NK Inter Zaprešić. Rukavice i kopačke. Moj idol u futbolu je Vladimir Beara. Prije svake utakmice se istuširam prije polaska autobusa na utakmicu. Potpis ugovora za Chelsea. Samo nek si ti živi zdrav. Sa djevojkom i prijateljima.